Trakavica traje 7 godina. Naime, Hrvatski sindikat zaposlenih u kulturi od 2008. pokušava postići dogovor s gradom Slavonskim Brodom oko izjednačavanja plaća nameštenika i službenika u gradskoj upravi i djelatnika u kulturi čije su plaće niže, i to između 18% i 26%. Jednostavno se ne želi pregovarati. Ja osobno mislim da se ne želi sklopiti kolektivni ugovor. Kolektivni ugovor je jedna tekovina razvoja civilizacije, ozbiljnoga društva, ozbiljnih država. Od 160 podružnica koliko ih sindikat djelatnika u kulturi ima, 99% ih je pokriveno kolektivnim ugovorima. Grad Slavonski Brod nije među tim postotkom. I koji nije ni imao, imamo gradova u kojima su istekli kolektivni ugovori, pa sada pregovaramo za nove. Ovdje nismo uspjeli nikada napraviti ništa. No, neočekivani obrat u poslijepodnevnim satima nakon drugog sastanka mirenja grada i sindikata. Kolektivni dogovor je ipak postignut. Za sindikat veliko iznenađenje, jer nažalost prošli sastanak mirenja nije završio u dobroj atmosferi. Moram priznati da smo došli sa velikom, velikom rezervom, ali dogodilo se to da je grad pristao na to što je glavno i za nas najvažnije, da se potpiše kolektivni ugovor. Kolektivnim ugovorom usuglašene su, kaže, gotovo sve točke osim one o pitanju plaćanja smjenskog rada u gradskoj knjižnici, pitanju koje je sindikat otvorio na prošlome sastanku. Samo dva dana iza toga smo dobili informaciju da je smjenski rad u upravi ukinut. Ukinut je jednostranom odlukom gradonačelnika, jer je na snazi, dakle nema kolektivnog ugovora, jer je na snazi pravilnik o radu, a pravilnik o radu svaki dan, svako jutro gradonačelnik može mijenjati kako hoće. Minimum pregovora s gradom bilo je potpisivanje kolektivnog ugovora, ali ne i izjednačavanje plaća. Mi od materijalnih prava smo dobili ono što će uprava sebi uplaćati, dakle ako oni budu imali regres imat ćemo i mi, ako oni budu imali božićnicu imat ćemo i mi, plaće u ovome trenutku ostaju na istoj razini. Hoće li se plaće kulturnjaka i zaposlenih u gradskoj upravi izjednačiti, možda se dozna iduće godine, kada sindikat nastavi s daljnjim pregovorima.